Hvala vam lijepo. Dame i gospodo, građanke i građani Republike Hrvatske, dozvolite da čestitam na izbornoj pobjedi novoizabranoj predsjednici gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. Imali smo napornu kampanju, imali smo sučeljavanja, imali smo međusobno oponiranje, ali demokracija je pobjedila. Gospođa Grabar-Kitarović je pobjedila u demokratskoj utakmici i zato još jednom čestitam. Istina je, razlika među nama je vrlo mala, ali to je bit demokracije. Bit je demokracije da onaj ko dobije više glasova nosi pobjedu. Zahvaljujem svima koji su mi u ovih 5 godina pomagali da budem, vjerujem, uspješan i dobar predsjednik Republike Hrvatske. Zahvaljujem preko milion građana koji su mi dali svoje povjerenje i svoj glas. To je naša zajednička snaga. Hvala strankama koje su me podržale, hvala nevladinim organizacijama, ja sam, dragi prijatelji, dio vas. Hvala svima onima koji su radili u mom stožeru u kampanji i prije svih. Hvala moje obitelji, hvala supruzi. Hvala mojim roditeljima, moje čerci i svima onima koji su me ovih 5 godina zdušno podržavali u obavljanju odgovorne dužnosti predsjednika Republike. Vrijednosti za koje smo se zajedno borili su i dalje tu i dalje su nam izazov. Budimo i dalje zajedno, borimo se za sve ono dobro što smo zajedno sanjali i vjerujemo u našu Hrvatsku. Hvala vam svima.